Lijep vam pozdrav svima, draga moja braćo i sestre, dragi prijatelji, želim vam svima obilje Božjih blagoslova i drago mi da sam danas s vama ovdje. Istina, neplanirano, dakle, imam danas propovjed budući da sestra Sanja me zvala kad sam bio u Hercegovini i ne znam, brat Šimek Davor, što je slomio? Ozlijedio jako nogu, tako da evo, pastor uvijek treba biti spreman. Imao sam još jednu zamolu za popodne, ali nisam mogao. Jutro sam bio već u crkvi u Bauerovoj, Zagreb Novi, i drago mi da vas vidim, ali prije nego što krenem sa duhovnim razmišljanjem, dozvolite mi da malo podijelim svoje impresije, dojmove. Dakle, iz Mostara sinoć sam se vratio, dakle, imao sam dakle, od ponedjeljka do četvrtka, 4 predavanja. Brat Tomislav Terzin je prije mene imao, dakle, inače brat Tomislav Terzin je doktorirao biologiju i živi i radi u Kanadi na Alberta University, tamo dakle predaje i stvarno je stručnjak za područje kreacionizma i evolucije. Na njegova predavanja je dolazilo negdje između 60 do 90 ljudi, na moja predavanja je dolazilo negdje između 15 do 20 5 maksimalno. Naravno, znate, kad se pređe malo na duhovne teme, da bude onako manji broj ljudi. Međutim, ono što me ohrabruje, vidio sam neka nova lica, potpuno nova lica, između njih jedan sveučilišni profesor, čovjek se zove Željko, jako zainteresiran i jako, vidim, ovoga prati i zadnju večer na mom predavanju kaže on, znate što, toliko ste me oduševili, kaže, da razmišljam da upišem studij teologije. Ja kažem, nikad nije Željko kasno. Tako da dobre su bile reakcije. Ono što je isto zanimljivo, već prvu večer jedan od podsjetitelja, Daniel se zvao, pita me on, koja ste vi crkva? A on je onako uvjereni rimokatolik, čak poslije kroz razgovor sam vidio i katolički mistik. Ja sam rekao otvoreno, kršćanska adventistička crkva i tako dalje. Zadnju večer jedna gospođa koja je došla, to je bilo prvi put, i nakon predavanja uvijek bilo mogućnost postavljanja pitanja. Dakle, ja sam evo samo da kažem pripremio jednu seriju predavanja koja mi se činila logički onako nakon brata Terzina, znači serija pod nazivom Čovjek i smisao postojanja. Onda je prva tema bila u potrazi za smislom, druga je tema bila prividni smisao, treća tema istinski smisao i četvrta tema svrhoviti život. I na posljednjoj večeri jedna od posjetiteljica me pita ovako, znate, kad vam postave izravno pitanje, onda je vrlo nezgodno, ne znate kakve će biti reakcije. Kaže, što vi mislite o Međugorju? I onda sam ja napravio onako jedan malo širi uvod. Kažem da sam ja rođen kao rimokatolik i tako dalje, da sam imam još uvijek tetku koja je časna sestra, koja je donijela u naš dom Bibliju i od djetinjstva sam čitao Bibliju i što sam više čitao Bibliju, uočavao sam razlike u odnosu na ono što nas uči crkva. I onda sam rekao, gledajte, ja sam dva puta pješice hodočastio u Međugorje, 3 dana debela smo pješačili i tako dalje, misleći da je to stvarno od Boga. Danas, kažem, čitajući Bibliju i razumijevajući Bibliju, nažalost moram reći da nigdje nema u Bibliji zapisano da je djevica Marija uznesena na nebo. I onda kažem, gledajte, tek 1950. godine katolička crkva proglasila dogmu o Marijinom uznesenju na nebo. I velim, logično se postavlja pitanje gdje je do tada bila Marija. I onda kažem, gledajte, trebamo i ovako razmišljati. Postavlja se pitanje tko je autoritet da nekoga stavlja na nebo ili u raj, je li to Bog ili čovjek? I sad, znate, ja nisam znao kakva će biti reakcija. I onda ona pita, jeste vi protestant? Ja sad opet. A velim, da. I sad slušajte nju. O, pa kaže, zato ste vi tako napredni. O, meni onda laknulo sa srca. Kad ona pođe hvaliti, kaže, protestantske zemlje su sve napredne. Pa zato ste vi tako napredni.
Meni, ja velim, hvala Bogu. Onda jedna gospođa Mila, čitali smo 10 Božjih zapovjedi na posljednjem predavanju, rekao sam da ponesu Biblije i svako od njih je bio nagrađen po izboru sa jednom ili dvije čak knjige. Jedna gospođa Mila koja evo počela sad dolaziti, tako pozorno čita Bibliju, razumijeva. Još moram spomenuti jednu gospođu ovoga koja isto je već prije 2 godine počela dolaziti na moja prva predavanja i u uvodnoj večeri ja sam rekao otkud dolazim, tako gdje sam rođen i tako dalje. I kad se završilo predavanje, ona me pita jel poznam neke ljude iz Uskoplja. Ona počela nabrajati, između ostalih, gospođa se zove Vilma, između ostalih ona spomenu ime moje učiteljice iz osnovne škole. Pa ja kažem da, pa to je moja učiteljica, gospođa Ruža Badnjak. Pa i velimo ga pozdravite i tako dalje. I sad me ona priča nakon 2 godine ovo. Kaže, znate onda kad sam se čula sa Ružom i kaže, rekla da ste vi tu, da ste je pozdravili, i ona kaže da ste vi onako fin ste čovjek, kaže, ali čula sam da je zastranio. A veli ona kaže, ja pitam pa Ružo, u čemu je zastranio? Pa kaže i tako. Ma ne, kaže Ružo, pa kaže ja dolazim na predavanje, on govori sve iz Biblije, o Isusu govori, tako uvjerljivo, lijepo. I onda kaže ona, o ja, baš mi je sad drago čuti. Nakon 2 godine, i sad veli gospođa Vilma, kad god dolazi, ne znam, ona spominje profesora Obradovića, brata Dragutina Mataka, vi, kaže, ja vas osjećam tako nekako našima. Ima još jedan mladi bračni par, zovu se Marko i Suzana, inače su srpske nacionalnosti, znači kažu za vrijeme rata su bili izbjegli iz Mostara i tako dalje, miješano stanovništvo, srpskog stanovništva manje ima odnosu na Bošnjake i Hrvate u Mostaru. I 2 mladih ljudi sami su čitali Bibliju i došli do zaključka, a veli 7. dan i tako dalje, onda su konzultirali našu braću, dakle, u Beogradu, pitajući ima li u Mostaru crkva. A naravno, prije rata je bila crkva, međutim, rat je učinio svoje, tako da se sad ponovno radi na formiranju crkve i onda su oni stupili u kontakt sa našom braćom, tamo ima jedan bračni par, Mira i Goran, koji rade sa literaturom i sad oni redovito dolaze, tako da, evo, dragi Bog, stvarno na jedan čudesan način podiže tamo narod svoj. I još ću vam spomenuti ime jednog 13-godišnjaka, Vjekoslav se zove, on i njegova mama dolaze redovito, već od prije 2 godine sam ih ja upoznao. A Vjekoslav u šali, ja ga pitam zadnju večer prije predavanja, razgovarali smo, ja kažem, Vjekoslave, kad ćeš se ti krstiti? A veli njegova mama, a pa znate, mi smo još uvijek katolici. A znate što je on rekao? Kaže, jesmo li samo na papiru? Nevjerojatno kako on to sve razumijeva. I jučer sam baš jednu knjigu s posvetom dao, napisao, Najbogatiji pećinski čovjek. Tako da evo, hvala Bogu i dobra je vijest da u Mostar dolazi, dakle, jedan pastor koji će raditi, pastor je iz Perua. Kaže brat Milan Bajić, evo kad nisam mogao dobiti nikoga od vas, inače njegova supruga, dakle, od ovog pastora iz Perua je iz Srbije podrijetlom. Tako da evo, hvala Bogu za to. Molite se Bogu. Inače, brat Tomislav Terzin ima sad predavanja, završio u Zenici, pa će imati u Sarajevu, pa će imati u Tuzli i ako sam dobro zapamtio, činim se i u Bihaću. Znači, iskoristit će ga maksimalno i onda nakon toga idu ostala predavanja. Mislim da i naš brat Željko Ćorić će imati zdravstvena predavanja nakon njega u Sarajevu. Evo, prije nego što krenemo, ja bih jednu kraću molitvu uputio Bogu. Dragi naš nebeski Oče, evo, zahvalni smo ti za ovaj predivan subotnji dan. Imenu Tvome jedino pripada sva čast, moć, sila, hvala i slava. Hvala ti, dragi Isuse, za Tvoju predragocjenu žrtvu, za Tvoju ljubav, evo, da smo mogli i danas u miru doći ovdje. A blagoslovi nas i vodi nas Duhom Tvojim svetim, sad kad budemo proučavali Tvoju svetu riječ, hvala ti i sve to ovo molimo u imenu Isusovom. Amen. Evo, danas sam pripremio jednu kraću duhovnu poruku, a prvenstveno je namijenjena našem spasitelju Isusu Kristu.
Kad razmišljamo o povijesnim osobama koje su prodefilirale kroz ovo zemaljsko tlo, definitivno, bez ikakve sumnje, bez ikakvog osporavanja, bez ikakve dileme, najutjecajnija osoba u povijesti ljudskog roda je osoba Isusa Krista. Ono što je još ohrabrujuće je danas da otprilike već jedna trećina ljudi poznaje Isusa, onu osobu koja je svojim utjecajem podijelila povijest na dva dijela. I danas veliki dio, dakle, čovječanstva računa svoje vrijeme prije Krista i poslije Krista. Naravno da ne smijemo pogriješiti i ni u kom slučaju Isusa staviti i svrstati u istu razinu sa drugim vjerskim vođama. Oni se razlikuju, reći ću slobodno, kao svjetlo od tame i udaljeni su međusobno milijardama svjetlosnih godina. Primjera radi, kad čitamo recimo Kur'an, svetu knjigu za muslimane, koliko god ga budemo čitali, nigdje u njemu nećemo naći da se spominje Muhamedovo ime. S druge strane, ako čitamo recimo stare budističke spise, također nećemo naći da se igdje u njima spominje Budino ime. A ako čitamo Bibliju, ako čitamo i Stari i Novi Zavjet, gotovo na svakoj stranici ćemo naći spominjanje Isusovog imena. U prosjeku svaki 25. redak Novog Zavjeta govori o Isusu. Mi znamo da Stari Zavjet, osnovna poruka Starog Zavjeta je obećani dolazak Mesije. I kao jedna crvena nit od prve stranice Biblije Starog Zavjeta do posljednje, kao jedna crvena nit se proteže osnovna ideja, to je dolazak obećanog Mesije. Kad čitamo Novi Zavjet, ponovno kao jedna crvena nit od prve do posljednje knjige Novog Zavjeta se govori o skorom drugom slavnom Isusovom dolasku. Griffith Thomas, anglikanski klerik i znanstvenik, kojeg je citirao u jednoj svojoj diskusiji i teolog Alistair McGrath u raspravi o znanosti i religiji sa Richardom Dawkinsom. A Richard Dawkins je jedan britanski biolog koji predaje na Oxfordu. I on je, ako želite malo se informirati o njemu, on je današnji suvremeni, da kažemo, ikona ateizma. Bilo što u svijetu što se pokreće, piše, diskutira, govori o ateizmu, Richard Dawkins je vodeća figura. Međutim, prije Richarda Dawkinsa vodeća figura ateizma je bio Anthony Flew, profesor filozofije, dakle, isto na više britanskih, dakle, sveučilišta i svjetski priznat profesor filozofije. I, dakle, Anthony Flew je zapravo bio ikona ateizma. Međutim, gledajte što se desilo sa Anthonyem Flewom. U jednoj diskusiji, raspravi koju imao sa jednim kršćanskim znanstvenikom, kad su diskutirali i raspravljali, u jednom trenutku ovaj kršćanski znanstvenik postavio ovako pitanje. Držao je Bibliju u ruci. Pita, gospodine Flew, recite mi, gdje je nastala ova Biblija? A on kaže, smiješno pitanje, nastala je u tiskari. Dobro, kaže, slažem se, ali recite mi, gdje su nastale informacije koje su zapisane u ovoj Bibliji? Jel se slažete da su nastale u informaciji ljudi koji su je pisali? Kaže, da, naravno da se slažem. I onda je razgovor i pitanje išlo dalje i dalje, i onda u konačnici ovaj kršćanski znanstvenik ga pita, a recite mi onda, gdje je, otkud potječe informacija koja je zapisana i u umu tih ljudi i u konačnici u DNA živih stvorenja, tako i ljudi. I onda Anthony Flew stao. Nije znao odgovor na to pitanje i rekao je, moram priznati da ne znam odgovor. Prije toga on pisao mnoge knjige, jedna od njegovih najpoznatijih knjiga je Bog i filozofija, dakle, totalno jedna ateistička knjiga
koja negira postojanje Boga i stvoritelja i tako dalje. I sad gledajte, 9 mjeseci Anthony Flew se borio sa ovim pitanjem. Otkud informacija? Nakon 9 mjeseci muke i razmišljanja, a vrhunski intelektualac, došao je do zaključka da Bog postoji. I onda je okupio, naravno, kao autoritet, znanstvenik, filozof, okupio je novinare, sazvao konferenciju za tisak i na toj konferenciji za tisak je izjavio, znate, kao što kaže Pavao, znate već sve o meni, i onda priča, suočen sa nepobitnim dokazima i činjenicama, došao sam do zaključka da Bog postoji i nisam više ateist, nego sam vjernik. I onda se takva prašina digla. A u medijima bila tolika zbrka. Onda je rečeno da je zapravo krivo su mediji prenijeli informaciju. Onda je rečeno da Anthony Flew zapravo nije tako mislio. I znate sve to? I on je sve to ponovno javno demantirao i rekao da jako dobro su ga razumjeli i da je jako jasno rekao da više nije ateist nego je vjernik. I onda je na ime toga napisao knjigu Bog postoji i knjiga onako ima jedan, na naslovnici kaže od nevjernika do vjernika. Anthony Flew. I onda ovu štafetnu palicu od ikone ateizma preuzima upravo Richard Dawkins. I onda u jednoj od diskusiji sa Richardom Dawkinsom, dakle ovaj Griffith Thomas, dakle, zapravo teolog Alistair McGrath koji citira i Griffitha Thomasa. A Griffith Thomas je napisao ovako. Kršćanstvo je jedina religija koja se temelji na osobi njezinog začetnika. Jedina religija koja se temelji na osobi njezinog začetnika. I sad kad razmišljamo o životu spasitelja Isusa Krista. Isus je bio jedina osoba koja živjela i hodala na planetu Zemlji, a da je istovremeno za sebe tvrdila i govorila da je Bog. A da su ga pritom istovremeno ljudi koji su bili njegovi suvremenici doživljavali da je potpuno uračunljiva osoba. I da nije riječ o nekom, znate danas, joj sretnite koje kakve ljude onda, ovaj tvrdi da je ovaj tvrdi da je ono, ovaj tvrdi da je ovo, i ne možete ga uvjeriti, bez obzira što završavaju u koje kakvim psihijatrijskim ustanovama i tako dalje, ali oni su to. Naravno, vidi se da su ljudi bolesni. Ali Isus nije bio bolestan. I njegovi suvremenici, književnici, farizeji, svi oni koji nisu zapravo bili skloni Isusu, nisu mogli negirati tu činjenicu da je Isus potpuno uravnotežena i zdrava osoba. Naravno da poslije kroz povijest i tekako su kršćanski znanstvenici kroz takozvanu kritičku metodu razumijevanja biblijskog teksta i tekako secirali i proučavali osobu i osobnost Isusa Krista i svi su do jednoga došli do zaključka da se radi o potpuno mentalno zdravoj i uravnoteženoj osobi. Isusov utjecaj veći od svih drugih. Zanimljivo je, recimo, kad gledamo najveće filozofe Grčke. Sokrat je naučavao 40 godina. Platon 50 godina, Aristotel također 40 godina. Ali njihov zajednički utjecaj, kad bi zbrojali njihove godine rada i pisanja, definitivno je manji od Isusovog utjecaja. A Isus je naučavao i živio koliko? Samo 3,5 godine. Znate, mi danas, pastori, kad dođemo u novi okrug, kažu da ako nešto se ozbiljnije može napraviti, da treba minimalno 5 godina. I što je vrlo logično, dok vi dođete, upoznate prvo crkvu, vjerništvo, grad, ovo, ono, prije 5 godina ne možete baš nešto. I zato, evo, vidite da imamo sad mandat kad se pastor seli, 5 godina. Pa onda hoće li ostati još jedan mandat, 5, ali Isus je za 3,5 godine učinio nešto što do dana današnjega ima itekakav trag u povijesti ljudskog roda. I ni jedan učitelj nije izbacio iz svog učenja ono što je nevažno, prolazno ili netočno i ni jedan učitelj nije odabrao samo ono što je
vječno i sveopće. Koji bi se drugi učitelj usudio reći da će njegovo učenje trajati zauvijek? A evo, da ilustriramo samo, biblijski tekst zapisan u Matejevom evanđelju 24. poglavlje 35. redak, znamo ga na pamet, ali evo da ga pročitamo. Dakle, Matej 24.35. kaže Isus ovako: nebo će i zemlja proći, ali riječi moje neće proći. Zamislite koja smjela tvrdnja. Tko bi se usudio takvo nešto od ljudi ustvrditi? Kad čitate cjelokupnu i filozofsku i bilo koju literaturu, nijedan učitelj nije baš tako nešto tvrdio. Tako smjelo. I naravno, svaki novi dan potvrđuje ovu istinu. Svaki novi naraštaj nalazi u Isusovom učenju ono što je novo, svježe i nadahnujuće. Recimo, evo, kad usporedimo sebe i svoj nekako, da kažem, početnički, kršćanski, vjernički život i proučavanje Biblije, šta vam se čini, kako je naše razumijevanje Biblije na početku i danas, ili kako će biti za 5 i 10 godina? Jel uvijek nađemo nešto, wow, kako je ovo novo, dobro, jel da? Uvijek je osvježavajuće, nadahnujuće i nikad kraja. Kako mi je bilo drago čuti kad ovaj profesor kaže: tako ste me ohrabrili da upišem teologiju. Zašto? Zato što ljudi kroz riječ Božju otkrivaju neke stvari koje, a zapravo riječ Božja možete povezati i sa znanošću, filozofijom, psihologijom, psihoterapijom. Sve je ovdje zapisano. Sve je ovdje zapisano. I s druge strane, kad gledamo, dakle, kroz stoljeća, vidimo da Isusove riječi su pretvorene u zakone, kako u crkveni nauk, tako i izreke, riječi, utjehe, potpore, ali nisu nikad prošle, nestale. Nikada. I koji bi se drugi čovjek, ponavljam, usudio reći tako što? Naravno, Isus je puno toga još drugoga rekao i time pokazao svoju svjesnost o utjecaju svojih riječi na svijet koji će doći, i nijedan poznati učitelj na ovom svijetu nije tako što rekao. U Ivanu 8. poglavlje 12. redak, znate što Isus izjavljuje? Ja sam svjetlo svijeta. Tko mene slijedi sigurno neće ići po tami, nego će imati svjetlo koje vodi u život. U ovoj drugoj temi koju sam obrađivao, dakle, privid smisla, govorio sam o tomu kako ljudi, recimo, mogu jako uspjeti u životu, gledano kroz ovozemaljski sustav vrijednosti, i misliti da imaju smislen i svrhovit život. A na kraju, kad sve to postignu, u srcu praznina, nezadovoljstvo. Vjerojatno, ne znam je li vam poznat onaj termin klub 27. To su, dakle, osobe koje su sa 27 godina završile svoje živote na različite načine. Bili su uspješni glazbenici, ne znam, umjetnici. Imate ih, malo ukucajte recimo samo na Google klub 27. Vidjet ćete osobe koje su ovozemaljski dostigli sve, slava, novac, bogatstvo, ali nisu imali mir u srcu. Nisu imali što, kaže Isus ovdje, koje vodi, on je svjetlo, kaže, sigurno neće ići po tami, nego će imati svjetlo koje vodi u život. Na drugom mjestu će ići Isus reći: došao sam da vam dam život kako? U punini. U punini. Mnogi ljudi, sjećate se kad Isus poziva neke od učenika i on kaže: dok ukopam oca. Isus kaže: pusti mrtve, neka ukopavaju svoje mrtvace. Meni je trebalo dosta da ja razumijem taj biblijski tekst. I zapravo, do čega sam došao, do kojeg zaključka? Imamo ljude koji biološki egzistiraju, žive. Oni žive biološki, fiziološki. Ali duhovno su potpuno mrtvi ljudi. I zato Isus kaže da imaju život. Da je ovo izjavio bilo tko drugi osim Isusa, smatrali bi ga definitivno krajnje drskim, ali ove Isusove izjave su istinite i nakon 21. stoljeća i ukazuju na to
da Isus nije bio tek običan čovjek. Jedan gospodin na predavanjima, Marinko se zove, svaku večer je dolazio i sve je zapisivao i nakon toga toliko pitanja je bilo. Međutim, njegov osnovni problem je ovaj. On je po rođenju rimokatolik. Ali on meni kaže, ne možete vi kategorički tvrditi da je Isus Bog, da je samo On Bog i da je On jedini put za spasenje. Ja kažem, žao mi ako vi to ne prihvaćate, ali je to biblijska činjenica. I Isus je sam to rekao. I onda on pokušava na jedan ekumenski način sve to ublažiti. To je nemoguće. Ja ne ulazim u domenu iskrenih ljudi i Božjeg suda. Ali Isus je definitivno bio sasvim drugačiji i različit od svih drugih učitelja. S druge strane, kada bismo razmišljali nekako u domeni koristi ili dobrobiti za čovečanstvo i ljudski rod, nitko nije toliko dobrobiti dao ljudskom rodu. Uzmimo samo primjera radi. Kad ne bismo imali osobu Isusa Krista u povijesti ljudskog roda, za koliko bi samo dostignuća bili zakinuti na području, recimo, umjetnosti? Od glazbe, slikarstva, ne znam čega sve ne. Tko nije slušao Mesiju? Danas popodne ga poslušajte. Klasično djelo. Kako je to inspirirano Duhom Svetim i kako to uzdiže duh. Pita me, kad smo analizirali drugu Božju zapovijed, ovaj baš čovjek Marinko, kaže on, a šta onda sa Michelangelom i njegovom umjetnošću? Ja kažem, ne, ništa, drugo je umjetnost. Bog nije nigdje zabranio umjetničko izražavanje, ali Bog zabranjuje klanjanje i moliti se pred umjetničkim dijelima koja čak eto predstavlja nekoga. Kako bi čovječanstvo bilo zakinuto samo kroz umjetnost da nije bilo osobe Isusa Krista? Dalje, zanimljivo je recimo Isusova izjava u Ivanu 12. poglavlje 32. redak, kada Isus kaže, a ja kad budem podignut sa zemlje, sve ću ljude privući k sebi. Kako hrabra izjava. Kada imamo u vidu činjenicu da od njegovih 12 učenika, jedan ga izdaje, kad su uhitili Isusa, 10 ostalih se razbježalo, jedino Ivan je tu sve do križa. Kako hrabra izjava da kad bude podignut sa zemlje će sve ljude privući k sebi. I danas rekli smo na početku već preko 1/3, dakle, čovečanstva se izjašnjava kršćanima, a i oni koji nisu kršćani. Vi kad razgovarate recimo sa muslimanima, oni jako cijene Isusa. Oni ga jako cijene. Istina, ne priznaju ga da je Bog, ali on je za njih veliki prorok. Budisti također kao učitelja, istina, ali rekao bih da nema ljudskog bića danas na zemlji da je ravnodušno prema imenu Isusa. I naravno ovo nam govori da je taj unutarnji život i sjedinjujući čimbenik čovečanstva osoba, a ne filozofija. E sad gledajte, ovo jako zanimljivo. U srži ustanova i religija obično je temeljna sastavnica određeno vjerovanje, a ne osoba. Zato kad smo u početku govorili, čitajte cijeli Kuran, čitajte budističke spise, nema spomena imena ni Muhameda, ni Bude, nego različita učenja, vjerovanja, filozofija, a u srži kršćanstva je što? I tko? Isus Krist. A onda na osnovu osobe Isusa Krista se formiraju vjerovanja i prakticira kroz život ono što je Isus nas naučavao. Dakle, srž kršćanstva nije ispovjedanje vjere, nego osoba, to je Isus Krist. U konačnici, da bih još ovo malo potkrijepio, neće biti spašen oni ljudi koji na pamet znaju Bibliju. Nego tko će biti spašen?
ko istinski poznaje Isusa Krista i koga Isus poznaje, ko ima stvarnu pravnu zajednicu sa Isusom i poznavanje Isusa. Kad je riječ o informacijama, znamo koji itekako dobro zna informacije o Isusu i Bibliju na pamet. I kad gledamo, sjećanje na svjetske velikane pobuđuje možda u nekim ljudima poštovanje, respekt, ali ne bih baš rekao i gorljivu ljubav. Istina, malo kad pogledamo recimo evo prostor bivše Jugoslavije. Mnogi ljudi danas, pogotovo stariji, respektiraju, još uvijek obilježavaju recimo rođendan druga Tita, imaju različite manifestacije njemu u čast i što je motiv toga? Da li istinski osoba Tita ili vrijeme možda koje su ljudi doživljavali da je bolje i čisto njihova korist? To je veliko pitanje. Međutim, kad gledamo recimo utjecaj bilo kojih osoba, ljudi, pa evo krenut ćemo od biblijskih, Mojsija, Davida, onda filozofa, Sokrata, Platona i koja god druga imena možemo uzeti, nijedan od njih ne posjeduje privlačnost što ima Isus Krist. Definitivno. Koliko ljudi je na planetu Zemlji od razvoja početnog kršćanstva do danas dalo svoje živote zbog imena Isusa Krista? Po cijenu života. Ljudi daju svoje živote i za različite ideje i možda neke vođe, ali kad gledamo osobu Isusa Krista i spremnost ljudi da se žrtvuju zbog Isusa je zapanjujuća. Dalje, zanimljivo je recimo kad gledamo Isusovu tvrdnju da će imati vječnu crkvu. Usprkos prisutnosti loše ribe ili kukolja. Znate da smo svjesni činjenice da će čak i crkva Božja izgledati kao da će pasti. Ali hoće li pasti? Neće, zbog čega? Zato što to nije ljudsko djelo. Nije to ljudska organizacija. Isus kaže Petru, vrata paklena je, neće nadvladati. A činit će se i uvlačit će se u crkvi koje šta. I bit ćemo nagrizani koje čime, suočeni sa mnoštvom problema. Ali neće pasti. Zato što je to crkva Kristova i zato što je on to obećao. S druge strane, kad gledamo sigurnost koju Isus obećaje svojim sljedbenicima i daje im nalog da propovijedaju radosnu vijest po cijelom svijetu, zamislite vi kakvu je trebalo viziju imati i koji je entuzijazam. Da se onda kaže toj 11-orici učenika, prije nego što će Isus uzići na nebo, idite i propovijedajte ovu radosnu vijest po cijelom svijetu. I krstite ljude u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Iz jednog malog, gledano u svjetskim razmjerima, mjesta, lokaliteta na kugli zemaljskoj. Do dana današnjega ta riječ se širi. Kakva vizija? Naravno, to može samo Bog, što je Isus svakako i bio. I ponovno naglašavam da u cjelokupnoj svjetskoj literaturi i povijesti ne nalazimo tako određeno dugoročnog cilja, vizije i proricanja. Nijedan učitelj tako što nije tvrdio. I sad evo, prije samog kraja, čisto da malo razmislimo o nekim tvrdnjama i izjavama našeg spasitelja Isusa Krista, koji gledano ljudskom logikom, pazite sad ovo, niti je bio bogat, bio je bez novaca, nije imao čak ni stalno prebivalište, po ljudskim mjerilima rekli bismo potpuno nemoćan. Ali gledajmo njegove izjave i tvrdnje. U Mateju 28.18 Isus će reći da mu je dana sva vlast na nebu i na zemlji. U Marku 4.39 kaže da on u potpunosti vlada prirodom. Matej 16.27 da njemu pripadaju nebeski anđeli. Matej 10.37 i Luka 14.26, da ga ljudi trebaju voljeti više nego vlastite obitelji ili čak svoj vlastiti život.
Ne znam da je to jedan drugi učitelj tražio od svojih sljedbenika. U konačnici da je on spasitelj cijelog ljudskog roda, da može oprostiti grijehe, u Mateju 9.2, i da će biti konačni sudac svima. I da je postojao prije Abrahama i da je uživao u Božoj slavi prije postanka svijeta. Ivan 8.58 i 17.5. Kakve tvrdnje? Da je postojao prije Abrahama netko, pogotovo nažalost zajednica Jehovinih svjedoka, kad negiraju božanstvo Isusa Krista, uvijek ih je dobro uputiti na ovaj tekst. Kad Isus kaže, prije nego Abraham bio, ja jesam. Kad čitamo grčki jezik u Novom Zavjetu, ego eimi, ja jesam, isti onaj izraz koji se upotrebljava u Starom Zavjetu, kad Mojsije pita Boga u gorućem grmu, što ću reći, tko si ti, kako ti zapravo ime? Bog kaže, ja jesam. Ta isti koji se objavljuje Mojsiju u gorućem grmu je Isus Krist. I evo, Kristove tvrdnje, izjave preživjele su natoč prividnim porazima. Na križu se ponašao kao kralj vječnosti, obećavajući pokajniku raj i mirno je posredovao za svoje neprijatelje. I to je naš Isus. On je naš kralj nad kraljevima, on je gospodar nad gospodarima, on je naš spasitelj i otkupitelj, on je naš Bog. Njemu sva sila, slava i moć u vijeke vjekova. Amen. Pomolit ćemo se Bogu. Dragi naš Isuse, zaista samo imenu Tvome pripada sva čast, sila, hvala i slava. Hvala Ti za ovu prednost da si nas pozvao i da se nalazimo kao djeca Tvoja, među narodom Tvojim, u krilu i u zagrljaju našeg Oca Nebeskog. Pomozi nam, Nebeski Oče, Duhom Tvojim svetim, da nitko od nas kojim slučajem ne odluta od Tebe i ne ode nekim drugim putem. Pomozi nam, Duhom Tvojim svetim, da svojim životima i svime onim što činimo, radimo i što mislimo i na bilo koji način kako djelujemo u našim životima, da veličamo slavno jedino ime Spasitelja Isusa Krista. Nebeski Oče, blagoslovi nas ovdje kako stojimo. Molimo Te za sve one koji nisu mogli doći iz različitih razloga. Blagoslovi cijeli Tvoj narod širom svijeta. Molimo Te za sve iskrene duše kako ovdje u gradu Zagrebu. Evo spomenut ću i Mostar i sve one druge duše širom svijeta. Blagoslovi sluge Tvoje, svu našu braću i sestre, sve ljude dobre volje. U ostatku dana čuvaj nas svojim anđelima. Hvala Ti, Oče, sve Te ovo molimo i zahvaljujemo Ti u imenu Isusovom. Amen.